Prelazimo u Brisel nakon što je vanjsko-politički komitet Evropskog parlamenta usvojio okvir nove rezolucije u Bosni i Hercegovini, koja će na konačno glasanje ići 29. aprila u Strasburu. Šef delegacije Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu i Kosovo, Tonino Picula, za Glas Amerike govori o rezoluciji, njenim naglascima kao i očekivanjima koja od BH političke elite ima Brisel. Prilog Elvira Bucala. Gospodine Picula, Bosna i Hercegovina je konačno, što baš se tiče vanjsko-političkog komiteta Europskog parlamenta, dobila taj nacrt, taj okvir rezolucije za ovu godinu. Po čemu mislite da je ova rezolucija posebno u odnosu na one koje su do sada bile uobličene u ovoj Europskoj kući demokratije? Mislim da je dobar dokument. Prije svega jer reflektira jednu vrstu promijenjenog odnosa prema Bosni i Hercegovini, jer nakon europskih izbora, izbora u Bosni i Hercegovini, dogodile su se neke promjene. Naime, uslijed inicijative, ne samo britansko-njemačkoj, nego nekih drugih, očito se Bosna i Hercegovina, tako je, i Hrvatska je dala svoj doprinos, očito Bosna i Hercegovina ponovo dolazi u jedan pozitivan fokus interesa europske politike, koji su razlozi, možemo razgovarati o tome. Ali činjenica je da taj dokument doista odražava jedno novo zanimanje za Bosnu i Hercegovinu, ali ne bilo kakvo zanimanje. Europska politika želi promjene u Bosni i Hercegovini. Europska politika želi da prije svega ona uđe u jednu vrstu pozitivne kolotečine pregovaračke u kojoj su praktički svi njezini susjedi. Međutim, taj dokument jednako tako ne bježi od toga da nabroji sve one stvari koje u Bosni i Hercegovini se moraju promijeniti kako bi ta zemlja doista bila na razini visokih očekivanja europske politike. Jedan od amandmana je ušao u taj okvir rezolucije kako treba biti izglasana, ušao i amandman hrvatske strane, hrvatskih zastupnika o potrebi da svaki od konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini ima svoj javni servis, svoj TV kanal. Kako je vaše stajalište s obzirom na to da je taj prijedlog došao od strane HDZ-a kojem vi ne pripadate, i da li mislite da u ovoj situaciji kada Bosna i Hercegovina nema novca ni da drži onaka kakav jeste javni servis, da je preporučljivo uopšte i održivo da postoji takva vrsta konstrukcije? Vidite ovo sve, ovaj ambijent u kojem mi sad razgovaramo, on košta. Ali cijena europskog zajedništva, to što već 60 godina narodi koji su se doista vjekovima ubijali na raznim bojnim poljima, žive u miru, prosperiraju, unatoč krizama iz koje izlaze sve jači i jači, zapravo nema cijenu. Slična priča treba važiti i za Bosnu i Hercegovini. Dakle, pitanje kanala na bilo kom jeziku danas nije pitanje tehnike. Današnji svijet je onako digitaliziran i pitanje troška jednog takvog televizijskog kanala bi trebalo biti minorno i stavljeno sa strane. Riječ je o političkoj volji. Da li će se svi u Bosni i Hercegovini, konstitutivni narodi, pogotovo ali i manjinske zajednice, osjećati kao doma? A jedan od kriterija da bi se neki narod, građani koji pripadaju nekom narodu, osjećali udobno u modernoj, više nacionalnoj državi, je i osjećaj da njihov jezik normalno sredstvo komunikacije, kako i u obiteljskoj, poslovnoj, tako i u svakoj drugoj komunikaciji. Zato je taj kanal na hrvatskom jeziku prije svega pitanje političke identifikacije sa Bosnom i Hercegovinom, kudi kamo manje pitanje troška. Definitivno posljednje pitanje, ću vas ostaviti da uživate na suncu. Bosna i Hercegovina još nije u Europskoj uniji. Pitanje je kada će doći, još nismo postali kandidat. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, Bosanci i Hercegovci, bar ja tako to vidim, osjetili su da je neko njihov došao tamo i da neko njihov zastupa dobar dio njihovih interesa ovdje u Europskoj kući. Imate li vi takav osjećaj radeći iznutra u Europi za Hrvatsku, da radite dijelom i za Bosnu i Hercegovinu? Ja sam državljanin Hrvatske, dakle građanin, Hrvat sam po osjećaju nacionalne pripadnosti i Hrvatsku volim najviše na svijetu. Druga zemlja koja živi u mom srcu je Bosna i Hercegovina. Apsolutno sam svjestan da bez prosperiteta Bosni i Hercegovine, ne samo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego svih njezinih naroda, manjinskih zajednica i građana, nema ni sretne Hrvatske. Pružila mi se prilika i osjećam se doista privilegiran da radeći za interese Bosne i Hercegovine, moderne, prosperitetne države koja je moguća i održiva, jednako tako radim za dobrobit Hrvatske. Hvala lijepo. Za Glas Amerike, Elvir Bucalo.